Hoćemo integraciju u EU i u NATO. To je naša politika. To je naša politika koju oni toliko ne vole. Nema kompromisa oko dvije suštinske stvari. Cjelovita, nedjeljiva, jedinstvena, multietnička Bosna i Hercegovina. Na svakom komadu ove zemlje svaki čovjek mora da bude sretan. I svaki čovjek mora podjednaku šansu da ima u ovoj zemlji. I po dva, a to ih najviše boli. Dosljedna borba protiv korupcije i kriminala, kako bi lopovi koji su opljačkali naš narod završili tamo gdje je lopovima mjesto, a lopovima mjesto je u. Tako je, ljudi, tamo ćemo ih poslati. Neka spreme čarape i do njih već vrlo brzo dolazi pravda po svoje. Usvojili smo zakon o oduzimanju opljačkane imovine i sad nas ništa ne može zaustaviti da od ove zemlje napravimo pravedniju zemlju. Pravedniju zemlju za svakog njenog čovjeka, za svako dijete, za svako. Vi znate, gledate, čitate medije, znate da ovaj